Pa evo, današnji cilj, prisutnost vatrogasaca na Patijskim karate nije ništa drugo nego izlazak iz pandemije korone i posvetiti se izazovima koje naša zanimanje nosi, a ujedno utjecati na građane s nekakvim razgovorom za preventivne mjere koje zajednički možemo poduzimati kako bismo smanjili broj intervencija. Ono što moramo reći da u prvih tri mjeseca ove godine imamo skoro isti broj požarotvornog prostora kao i lani u cijeloj godini. Želimo na način građanima mi pristupiti na način da jednostavno možemo ostvariti nekakvu obostranu komunikaciju gdje od nas mogu dobiti nekakve savjete, a mi od njih možemo čuti i nekakve primjedbe, pa gdje bi mogli obostrano usavršiti tu našu komunikaciju da ona bude puno, puno bolja i da u svemu tome jednostavno smanjimo broj potrebnih intervencija koje se događaju. Što ste sve izložili? Što sve upatnici i gosti mogu vidjeti? Pa evo, danas smo izložili opremu koja služi za spašavanje na kopnu pod morem i vidite sami, tu su pasi K9 tim, potraga u potresima i potraga za nestalim osobama. Znači, ovi psi koji su tu su osposobljeni za traganje i nestalim osobama, za nestale osobe, kao i za osobe koji su podrušeni vremena. Kita je i bila prisutna u Petrinji, odrađivala je tih 30 dana sve intervencije zajedno s nama i bila ravnopravni član tima. Kako se zove psi? Kita. Pitat ćemo njega izjavu posebno. Evo, današnji dan smo započeli znači, ovim pristupom na tržnici, tj. Na Merkatu. U 18 sati imamo svečanu misu u crkvi Svetoga Jakova, a onda je posle svečana sjednica u 19 sati u Žerveu, s time da obrađujemo malo razgovora u vezi vatrogastva i Svetoga Florijana. Dodjeljujemo diplome dočasnicima, dočasnicima, vatrogascima i vatrogascima prve klase koji su uspješno prošli tečaj za ispitanog vatrogasca. I na kraju će biti primopredaja dva vozila koja smo zajedničkim snagama Liburnije kupili za potrebe javne vatrogasne potrebe Opatija i DVD Opatija. Koja su to vozila? Šumsko vozilo, znači vozilo za gašenje požara otvorenog prostora i evo ovo prisutno vozilo, to je malo vozilo, više namjensko.